Ovo je prezentacija Dori Pejačević koju smo napravili ja, moja prijateljica Lucija i moja prijateljica Petra. I radi se o Dori Pejačević, a za malo više toga čućete sad o prezentaciji. Dora Pejačević je hrvatska skladateljica, no isto je i mađarskog podrijetla, jer se rodila u Budimpešti 10.9.1885. a preminula u Minhenu u Njemačkoj 5.3.1923. Ona je kći u Našicama, a sluti njezinog dvorca, možete vidjeti i na drugom slajdu, gdje je dobila i prvu poduku iz glazbe. Učili su mnogi mađarski poučitelji i privatno, jer su bili jako bogati i njihovi majka su bili baronji.